Evo ga, dobro jutro svima još jedan put ispred mene. Prije nek počnem tiskanu konferenciju, htio bih zapravo iskoristiti ovu priliku i demantirati jednu vijest koju smo pustili u prostor na prije dvije tiskane konferencije 16.9. Naime, kolegica Benčić mi je rekla da ravnateljica dječjeg vrtića Šumska jagoda nije njezina sestrična i ne bi htio na taj način, zapravo ne bi bilo fair da diskreditiram kolegicu. Ako to nije točno, mi nismo zapravo detaljno je provjerili informacije, ali sve druge informacije što se tiče uhljebljivanja u zagrebačke gradsku upravu stoje i dalje. Nama je nespojivo da se zapošljavaju predsjednici gradski četvrti Črnomerac i Novi Zagreb, isto gospodin Bogovac i Lučanin u gradskoj upravi. A ono o čemu bih htio zapravo danas osvrnuti se na ovoj tiskanoj konferenciji je pitanje prometa u gradu Zagrebu. Znate i sami da su je tisuće Zagrepčana svakodnevno zapravo zarobljeno u svojim vozilima i prometalima tijekom dana u zagrebačkim prometnim gužvama. Tvrtka zapravo Discovery Car napravila istraživanje stresa u prometu u velikom broju evropskih gradova, od Kopenhagena, Reykjavika, Dublina, Beča, Zagreba, i vidi iznenađenja u Beču i u gradu Zagrebu vozači i sudionici prometa imaju najveću količinu stresa u uzrokovanom prometu. Pri tome su oni mjerili stres na taj način da su mjerili puls vozača i sudionika prometa koji prometuju. Najgori rezultat je polučio Zagreb i Beč, dok je na trećem mjestu Dublin koji ima 9,5 bodova, koje je daleko manje od 25 koji je ostvario Zagreb i Beč. Oni, svi zapravo Zagrepčani koji svakodnevno prometuju, to nije nikakvo iznenađenje. Svjesni smo ovog kolapsa prometa u gradu Zagrebu već ne protekle dvije godine. Žalosti nas da gradska uprava nije svjesna ovoga kolapsa i da sa druge strane ne preuzima uopće odgovornost za rješavanje istog. Ono kao što smo čuli od gradonačelnika prošli tjedan je opravdanje da je za ovo stanje u prometu krivo više desetljeća ne ulaganja u zagrebački javni prijevoz. Pa sad ću se stvrnuti na pet stvari na koje smo mi već upozoravali gradsku upravu u proteklim tiskovnim konferencijama, koju zapravo oni očigledno previđaju. A to je kao prvo da se radovi ovakvog obima ne planiraju kao što je sada rekonstrukcija Vukovarske i Savske. Rekonstrukcija nekih od najprometnijih ulica ne planiraju se tijekom jeseni, već tijekom ljeta. Tijekom ljeta je trebalo pripremiti teren da se radovi obave što bolje. Nedopustivo je da je veliki broj ljetnih radova nije završen i da se još protegao sada u jesen. To pokazuje da nisu dobro pripremili. Ako trebalo se raditi i tri smjene i to su oni trebali organizirati, da se do početka školske godine zapravo pitanje rekonstrukcije prometnica riješi. Što se tiče samog ZET-a i neulaganja u ZET, pa ja ću vas podsjetiti da stanje u ZET-u je isto pitanje neorganizacije i lošeg upravljanja, jer ZET trenutno ima 142 niskopodna tramvaja, evo koji prometuju iza nas. Imamo 180 tramvaja u gradu Zagrebu, najveći broj ikada u povijesti, ali nažalost u protekloj godini 40% tih tramvaja nije bilo na cestama, jer nije bila provedena odgovarajuća javna nabava i nisu osigurani rezervni dijelovi. Najbolji primjer je tijekom ovog ljeta da unatoč manjku vozača njih je bilo više, čekali su na terminalima, nije bilo dovoljnog broja ispravnih autobusa tijekom ljeta. To pokazuje na koji se način upravlja sa ZET-om. Proteklih godina gradska uprava i gradonačelnik donijeli su i niz loših odluka što se tiče proširenja i biciklističkih staza, ali i zatvaranja pojedinih ulica, čiji rezultat zapravo vidimo danas svakodnevno. Evo, dolaskom kišnih dana taj veliki broj biciklističkih staza uglavnom će zjapiti prazan, a neke prometnice koje su vitalno važne su se pri tome suzile ili su se skroz zatvorile. Tako da mislimo da je ovo tu, ovaj stanje u prometu, izravna posljedica loše prometne strategije ove gradske uprave. I evo, ovom prilikom HSLS Grada Zagreba
poziva zato gradonačelnika da nakon 3 godine konačno naprave prometnu studiju grada Zagreba i sa druge strane da se ne ponašaju, da se njih ne tiče ovaj prometni kolaps u gradu Zagrebu i da je to ono nešto na što oni ne mogu utjecati. Mogu svakodnevno u nadgledanje ovih izvođenja radova i izvođača za koje su raspisali natječaj. I to ne treba napraviti sutra, to je trebalo napraviti još jučer. Evo, hvala lijepo. Ako imate još kakvih pitanja, stojimo vam na raspolaganju.